Drago mi je da smo danas ovdje i da imamo jedinstvenu priliku zapravo pogledati i upoznati se sa autobusom na vodik. Zašto vodik? Vodik može biti sirovina, gorivo, skladište energije. Kako autobus na vodik vozi, vidjeli smo da je to stvarnost, da je to nešto izvedivo i da je to budućnost koja je evo došla prvi puta u Zagreb i u Hrvatsku.